Dobar dan, moje ime je Tim Dožić, izlagat ću seminar na temu evolucijska analiza filma Eyes Wide Shut. Započnimo sa nekim tehničkim podacima o filmu. Znači, redatelj Stanley Kubrick, vjerojatno svima vama poznat od prije sa nekim drugim naslovima kao što je Paklena naranča i tako dalje. Godina snimanja filma je 1999. a glavne uloge igraju Nicole Kidman i Tom Cruise. Sad, zašto sam se odlučio za analizu filma? Pa u silabusu ovog kolegija stoji da je jedan od ciljeva kolegija naučiti studente da mogu evaluirati svakodnevno ponašanje kroz prizmu evolucijskih teorija. A kako se iskustva svih studenata razlikuju, najbolje je da analiziraju ponašanje iz neke objektivne perspektive, na primjer promatranjem filma. Osobni motivi su to što sam se odlučio izlagati seminar na temu praktičkog promatranog ponašanja. Zašto baš ovaj film? Zato se bavi temama ljudske seksualnosti i međuljudskih odnosa, što su jako pogodni za analizu iz evolucijskih teorija. Sad, za analizu ovog filma prvenstveno sam se morao koristiti imaginacijom. No kakve veze imaginacija ima sa znanošću? Pa prvi puta se sociološka imaginacija spominje 1959. godine kada je skovao Cecil Wright Mills. Ona u vezu dovodi osobna iskustva i šire društvene procese. Revizija slijedi 2007. godine kada Satoshi Kanazawa uspostavlja imaginaciju evolucijske psihologije. On ne samo da u vezu dovodi osobna iskustva i šire društvene procese, već i ponašanje pojedinca sa cijelom ljudskom rasom. Da vas upoznam sa likovima u filmu. Glavni likovi su Bill i Ellis. Bill je dominantan muškarac, priskrbljuje resurse, on je liječnik, ima puno novaca, a Ellis ostaje kod kuće i brine se za djecu. Sad, oni žive u monogamnoj kulturi. Mogli bismo zaključiti da u takvoj kulturi žene preferiraju dominantne muškarce. No to ne mora uvijek biti tako. Na primjeru ostalih primata vidimo da će se karakteristike koje mužjaci razvijaju s vremenom osnovati s obzirom na preferencije koje ženke postavljaju. Rečeno jednostavnim jezikom, ako ženke zahtijevaju da muškarci budu dominantni, to jest ako ih to privlači, oni će razviti ponašanje koje će im pomoći u sticanju dominacije socijalnog statusa. A ako ženke pak preferiraju brižne mužjake, oni će razviti ponašanja koja će im omogućiti da budu dobri prema ženkama i pojačati brigu prema mladunčadi. Sad, na samom početku filma njih dvoje su pozvani na jedan domjenak, te se brzo razilaze i započinju flert sa stranim osobama. Jedan stari gospodin prilazi Ellis i kreće sa kratkoročnim strategijama parenja kao što su uljudnost, altruizam i razumijevanje. Bill započinje flert sa dvije manekenke. Očito je da ljudi koji su u flertu smatraju druge ljude privlačnima, stoga je bitno odrediti ovdje što je to biološka odrednica privlačnosti. Pa glavna biološka odrednica privlačnosti je simetrija. Kako je cilj razmnožavanja nastaviti vrstu, te raširiti što više svojih gena i spriječiti prenos štetnih mutacija na nove generacije, trebali su se adaptirati pokazatelji da su mutacije prisutne ili odsutne. Jedan od glavnih takvih pokazatelja je simetrija tijela i lica. U kasnijem razvitku radnje filma Bill i Ellis se vraćaju kući te započinju svađu. U svađi Ellis zamjera Billu da on nikad nije ljubomoran na nju, što njoj jako smeta. Te mu ona pripovijeda kako ga je jednom prilikom htjela prevariti s jednim drugim čovjekom, očito. te on sada tek postaje ljubomoran, što je evolucijski razumljivo, jer postoje spolne razlike u stavu prema nevjernosti. Naravno, pretpostavka je ta da će žene biti osjetljivije na emocionalnu nevjernost, dok će muškarci biti osjetljiviji na seksualnu nevjernost. Zašto je to tako? Jer muškarci ne mogu biti sigurni da je dijete njihovo. Znači da, žene znaju da je dijete njihovo, te je njima jako bitno da muškarac se ostane s njima i brine se za to dijete. Sad moramo uzeti tu teoriju sa dozom pažnje, jer nije primjenjiva baš u potpunosti na današnje društva, jer bi to bilo prilično seksistički reći da muškarci trebaju ženama samo da se brinu za djecu. I sad, tokom te svađe, koju su Bill i Ellis započeli, zazvoni telefon, tipično filmski, te Bill ne stiže reagirati, već odlazi u posjetu preminulom pacijentu, to jest obitelji preminulog pacijenta. U toj posjeti on se ne zadržava dugo i brzo odlazi doma, te susreće jednu prostitutku na putu do kuće. Sad, zašto vam ja to govorim, ne? Zašto je to uopće relevantno? Pa zato jer se Bill nalazi u situaciji zatvorenikove dileme. To je situacija u kojoj su dva sudionika koji mogu birati između suradnje i odbijanja suradnje. Kao što vidite, ako oba sudionika surađuju, svaki odnosi po 3 boda. Ako pak jedan sudionik odluči ne surađivati, on će dobiti 4 boda, dok čovjek koji je surađivao
izaći samo s jednim bodom, znači on je izigran. Sada, pretpostavka je ta da će oba sudionika odbiti suradnju i uzeti samo 2 boda. To je socijalni eksperiment koji je provodio Richard Dawkins, inače sa drugim suradnicima. I sad, Bill se nalazi u jednoj takvoj situaciji. On može surađivati sa svojom ženom, ali će tada, prema njegovoj pretpostavci, biti izigran. Otići će samo s jednim bodom po ovoj teoriji. A zato on odlučuje isto ne surađivati i odlučuje provesti noć s prostitutkom. Ipak, moral je jači u ovom slučaju, te on odlučuje otići od nje. U daljem razvoju filma on nailazi na kafić, to je sve ta ista večernja. Nailazi na kafić u kojem svira njegov dobar prijatelj Nick. Nick je glazbenik i nastupa po raznim privatnim zabavama, među kojima su jedne u kojima veliki broj socijalno moćnih i bogatih ljudi organizira takvu zabavu gdje imaju mogućnosti za ulazak u velik broj kratkoročnih spolnih odnosa ili ovak zemaljski rečeno u orgiju ulaze. I sad Bill koji se još uvijek osjeća izigranim i privučen je mogućnošću da s malo ulaganja uđe u velik broj kratkoročnih spolnih odnosa, on odlučuje otići na jednu takvu zabavu. Naravno, to je kostimirana zabava koja počne s nekakvom vrstom rituala, a kasnije se svi razuzdaju. I naravno, nepotrebno je spomenuti da je Bill otkriven na toj zabavi kao uljez, te mu je zapriječeno da će mu povrijediti obitelj ili njega samog, ako nastavi se raspitivati o tim zabavama. Naravno, znatiželja je jaka i on se nastavlja raspitivati o zabavi, te mu stižu ozbiljnije prijetnje i tada kod njega proradi strah. Strah u stvari je nastao kao adaptacija da ne bismo ulazili u rizična ponašanja i u rizične situacije. Bill je ovdje u najvećem strahu jer želi zaštititi svoje dijete, svojeg potomka, svoju kći. I on je stjeran u kut i nema drugog izbora nego surađivati sa svojom ženom i sad uzeti ta 3 boda iz zatvorenikove dileme. I to bi bio otprilike kraj filma. Ja sam skratio tu neke možda krucijalne stvari vezane u samu radnju filma, ali nisu relevantne možda za evolucijsko ponašanje. Za kraj, pogledat ćemo jedan izličak iz filma koji demonstrira kratkoročne strategije stvari. To je da ono zabave sa početka kad sam dali gospodinu Kucavajeru. At the moment, I was Evo, tu je altruizam. Tu Bill flertuje sa 2 manekenke. Why did you? Is it as bad as that?